A gost u našem zagrebačkom studiju Tonino Picula, zastupnik u Europskom parlamentu i bivši šef hrvatske diplomacije. Dobrodošli najprije u program Al Jazeera. I evo, koliko su bili očekivani ovakvi rezultati njemačkih izbora? Hoće li nova pobjeda Angele Merkel dodatno ojačati utjecaj Njemačke u eurozoni? Prije svega hvala na pozivu. Evo i pozdravljam sve one koji nas preko Al Jazeera i gledaju. Doista iza nas je vjerojatno jedan od najiščekivanijih političkih događaja ove godine u Europi, dakle njemački savezni izbori. Njihov rezultat ne bi trebao i vjerojatno nije nikoga osobito iznenadio. Ja bih ovoj dobroj analizi koju smo imali prilike vidjeti prije našeg razgovora samo dodao kako je gospođa Merkel apsolutni pobjednik ne u srazu dviju stranaka ili dvaju kandidata za kancelara Savezne Republike Njemačke, ona je porazila i svoje oponente s desna. Naime, na ovim izborima se i pojavila opozicija iz konzervativnih krugova, okupljena pod imenom Alternativa za Njemačku. Međutim, oni, iako su dobili respektabilan broj glasova, nisu uspjeli ući u Bundestag, ostali su ispod praga od 5%. Dakle, Angela Merkel jest pobjednica, ta se pobjeda iščekivala. I sada ćemo naravno vidjeti da li taj uvjetno rečeno status quo na njemačkoj političkoj sceni predstavlja i nastavak ovog statusa quo kojeg je na neki način njemačka kancelarka provodila i u okviru Europske unije. Evo, jesu li se u kontekstu ovoga što ste rekli onda izbori pokazali zapravo kao nešto što prevazilazi njemački nacionalni karakter i nameće li se ta zemlja i nakon ovih izbora i formalno kao lider Europe? Doista ništa novo se nije dogodilo, dapače, ja vjerujem u jednu novu dinamiku na europskom političkom prostoru, jer prošlih mjeseci gotovo da je sve stajalo i čekalo rezultate izbora za njemački parlament. Čak postoji jedna šala koju sam danas pročitao, mislim, u španjolskim novinama, koja kaže da sin obavještava svog tatu da treba ići na toalet. Otac mu kaže, dobro, dobro, ali ipak sačekaj da prođu njemački izbori. U svakom slučaju, sve institucije Europske unije ovoga trenutka su bile zapravo u jednom režimu iščekivanja od Europske komisije pa do Europske središnje banke. Siguran sam da će kancelarka Merkel morati ipak korigirati svoju dosadašnju politiku, ako ništa drugo, ono zbog izbora novog koalicijskog strateškog partnera, jer ukoliko to budu socijaldemokrati, naravno neće doći do opće revizije te politike, ona to neće dopustiti, ali će morati biti modificirana. Evo, dakle, upravo da porazgovaramo o mogućim koalicijama, kakvi bi koalicijski partneri, ali baš u postojećoj situaciji, bili Merkelova i Steinbrück, s obzirom na niz socijalnih zahtjeva koje SPD ima, iako njima nije strana i neka ranija suradnja, podsjećamo na ovaj period od 2005. do 2009. godine. Kako ne? Pa po općem priznanju, lider socijaldemokrata je izuzetan financijaš. On je bio i ministar financija u vladi toj koalicijskoj od 2005. do 2009. godine. Međutim, on je doživio osobni politički poraz. Evo, kao što smo i čuli, nije uspio direktno ući u Bundestag za razliku od gospođe Merkel. Njemci su doista birali između osoba. Tako da ipak su podržali i gospođu Merkel kao političkog lidera, ali očito su podržali njezin način vođenja unutarnje, vjerojatno su podržali u paketu vođenja vanjske politike. Međutim, socijaldemokrati sigurno neće ući u tu koaliciju ukoliko se barem nešto od njihovog gospodarskog paketa ne unese u budući koalicijski savez. Da li će to biti povećanje osnovne nadnice na koje oni inzistiraju od 8,5 eura, da li će naravno biti na neki način i uvedeni neki novi porezi, barem za one najpovlašteniji u njemačkom društvu, ili nešto treće, to ostaje da se vidi. Kažem, do remonta neće doći općega, ali do promjena da. Hoće li to biti očekivano? Dakle, ova velika koalicija, što kako tvrde u Njemačkoj, većina Njemaca priželjkuje? Mislim da će doći. Ukoliko procjena unutar socijaldemokratske partije, koja evo, već u nekoliko izbornih ciklusa ne uspjeva, sjetimo se, Schröder je bio zadnji kancelar koji je u dva mandata vladao Njemačkom i za koje kažu da je zaslužen za uspjeh CDU-a, CSU, odnosno gospođe Merkel, jer on je donio onu čuvenu agendu koja je restrukturirala njemačko gospodarstvo i na neki način 8 godina prije krize i pripremio. Međutim, ti su dani davno iza nas. SPD kao
socijaldemokracija u cjelini u Europi ne uspijeva se konsolidirati, da li će biti i pristati da budu mlađi partner i prihvate jednu vrstu nacionalne odgovornosti ili će otići u opoziciju i čekati svoju šansu, to je ovog trenutka nije lako predvidjeti. Da. U svakom slučaju pred njima je teška odluka. Evo i za kraj opet da idemo na globalnu scenu, je li, kako će novi mandat Angele Merkel utjecati na razvoj situacije u Južnoj Europi, posebno u Grčkoj, može li se očekivati dalje stezanje kaiša? Pa sjena ozbiljne gospodarske i financijske krize i dalje se nazire na južnim rubovima Europske unije, ali i na Irskoj. Podatak da 20% Iraca, recimo, pustimo Grke na trenutak sa strane, 20% Iraca je u obiteljima u kojima niko ne radi, dovoljno upozorava da ta politika austeritija ili odricanja neki način je limitirana. Čak i Barroso pred nekoliko mjeseci se nje onako javno odrekao. Međutim, ne vjerujem da će gospođa Merkel tu raditi jedno opće odustajanje od onoga što je prije svega ojačalo Njemačku, ali i donijelo jednu vrstu i političke uvjerljivosti toj državi u europskim institucijama. Ukoliko doista su ovi slabašni pomaci prema oporavku, ukoliko se pokažu trajnima, onda će vjerojatno i ona raditi nekakve fiskalne ustupke onima koji su ovog trenutka najranjiviji. Hvala vam lijepa što ste bili naš gost. Bio je to Tonino Picula, zastupnik u Europskom parlamentu i bivši šef hrvatske diplomacije.